Voditeljica sam volonterskog kluba od 2009. godine. Naš volonterski klub, bez obzira koliko dugo djeluje, ima neinventivno ime, a to je volonterski klub PRHG. Tijekom tih 12-13 godina koliko smo aktivni, volontiramo svugdje i svagdje, postali smo kao mali reproduktor i pomagač u lokalnoj zajednici. Radimo svaki tjedan, makar jednu volontersku akciju odradimo i odazivamo se na pozive gdje god nas zovu i trebaju. Meni je najdraža akcija bila projekt Kutija priča priče. I tamo smo donirali dvije psihoterapeutske priče dječjoj bolnici Kantride. Najviše mi je ostala nekako slika u glavi curice koja se jako razveselila tom poklonu i prepoznala sve te priče. Akcija koja se meni najviše sviđala bila je definitivno u socijalnoj samoposluzi. Volontirali smo u prostoru njihovom gdje smo slagali odjeću i kućanske potrepštine za beskućnike i onima koje je potrebno. Također u školi imamo princip prikupljanja namirnica po osobi i također znamo volontirati u nekom shopping centru ispred trgovina gdje također prikupljamo namirnice. Moja najdraža akcija je bila u Centru za rehabilitaciju na Brašćinama. Tamo smo sa njezinim članovima igrali razne igre poput binga i to mi je stvarno bilo skroz novo iskustvo i doprilo do mene.